Eto ga, naslov i thumbnail su možda malo patetični, ali kad se sve zbroji oduzme sa stvarima kako trenutno naš klub izgleda od glave do repa, nemam jednostavno drugačiji način da krenem u ovaj video. I utakmica protiv Istre će mi poslužiti kao neki temelj da ispričam i kažem svoje mišljenje o tome kako po meni trenutno izgleda naš klub i po meni najveći krivcima za ovo stanje. Počet ću s onim čim je počeo i naš trener na presici nakon utakmica, to je stanje travnjaka, ne da se traži alibi za lošu igru, nego da taj isti teren posluži kao neki sinonim koji je preslika kako je stanje trenutno u klubu, počevši od gornjih katova pa sve do slačionice. Dobili smo i službeno obrazloženje od predsjednika koji je dao intervju za Novi list danas da se nakon onih silnih kiša što su pale u Rijeci uvukla ta neka bakterija u korijen i da je zato teren izgledao kako je, da će se sanirati, a ako se ne uspije da će se staviti novi travnjak. Mislim, sljedeću utakmicu igramo doslovno za 25 dana protiv Sparte Prag, mislim na Rujevici u konferencijskoj ligi, bit će vremena da teren opet bude u savršenom stanju kakav je iz svih ovih godina od kad igramo na Rujevici. Utakmica protiv Istre je bila u biti onaka kako nam je cijela sezona, jalova, bijedna i u teškom kaosu. Jedini čovjek koji je u ovom sivilu neka svjetla točka je Toni Fruk. Ima još igrača koji zaslužuju pohvale u tom sivilu, ali to koliko ovaj dečko skače u svih što se tiče segmenta igre, segmenta ponašanja, zaslužuje biti highlight svega ovo i taj neki tračak svjetla u ovoj mrakači u kakvoj se ekipa trenutno nalazi. A što se tiče same te mrakače, za mene su glavni krivci ljudi koji su i dan danas u klubu, ljudi o kojim kvazi novinarčići valjda ne smiju jednu lošu riječ napisati, ljudi koji nisu imali niti jedan konkretan medijski istup za stanje u kojem smo sada i stanju u kojem su nas doveli nakon što smo prošle sezone uzeli dvostruku krunu. Mislim, eto, zato i postoji YouTube, zato postoji sloboda govora, nema cenzure, nema urednika, nema straha od ikoga ičega i mogu lijepo ispuhati sve pozitivne i negativne stvari koje su za mene takve kakve jesu, bio na kraju u pravu ili u krivu. Ako i dalje ne znate o kome pričam, to su naravno sportski direktor Darko Rajić-Sudar i njegov pomoćnik Antonini Čulina. Antoninija ću u ovom videu preskočiti, tema će biti alfa i omega, Darko Rajić-Sudar i njegovi promašaj od početka ove sezone. Promašaj koji su nas doveli u biti u ovu močvaru iz koje nas vjerovatno neće niti jedan čarobnjak iz ove galaksije izvući. Prije samog osvrta na situaciju do kojeg su nas doveli ti isti ljudi, citirat ću našeg predsjednika koji je nakon višemjesečne odsutnosti iz medija dao intervju za Novi list, gdje se dotakao kratko na rad našeg sportskog direktora. Citiram ga. Evo, sad ću se ja tu namjestiti. Pa pogledajte konkurenciju po pozicijama i sve je jasno. Stvorili smo jednu od najskupljih i po širini igračkog kadra najboljih ekipa od kada sam ja ovdje. Neka igrači na pravi način rade posao za koji su plaćeni. Jer ono što ja vidim je da su isti oni igrači koji su osvojili dvostruku krunu ove sezone nekih 30% slabiji. Zato smo i napravili neke kadrovske promjene, jer je na trenerima i stručnom stožeru da podignu igrače i stvore pobjedničku igru. I dobro, nakon ovog citata, ajmo svi skupa malo pogledati i prokomentirati što nam je skuhao naš navedeni dvojac koji je po meni glavni i odgovoran za pojačanje, sportski direktor naravno. Počnimo od prijelaznog roka koji je katastrofalno obavljen. Naša ekipa ima, odnosno naš roster, vrijednost oko 38 milijuna eura, gdje nam doslovno pola vrijednosti odlazi na dva igrača, to su Fruk i Janković. Igrači koji su primarno desetke, što je samo po sebi već veliki problem, jer u ekipi ima mjesta za najviše jednu desetku, ali dobro, Janković može i lijevo i desno, i na osmicu, i na šesticu, i na stopera, i na beka, jedno valjda, eto, još nije bio golman. I na tu količinu desetki
naš sportski direktor je još nadodao Jankova i Vinjata, pa čak bi tu i dodao igrača koji igra trenutno šesticu, to je naravno Dantaš koji je više desetka nego ta sama šestica. I ništa drugo nego kad sad zaokružimo tu poziciju nakon završenog prijelaznog roka dolazimo do broja 5 igrača koji bi se trebali boriti za jednu poziciju, da smo naravno neki normalni klub gdje igrači igraju tamo gdje su najbolji. Dohvatio sam se te famozne šestice koji igra kod nas, igrač koji više naginja prema desetki nego prema šestici, igrač koji je najbolji sa loptom u nogama, a ne da bude osigurač kao što je bio, ne znam, Selahi prošle sezone. A zašto to igra? Zato što nam sportski direktor nije doveo ne jednog, pa ajde da bude flop, da bude loš, nego niti jednog igrača koji je ključ u svakoj formaciji, mislim koju svijet poznaje, pozicija šestice, koji je osigurač, srce svake ekipe. I eto, mi smo zaključili sezonu sa 0 šestica u rosteru. Čak nema ni juniora koji bi mogli u zadnji vlak nekog spasa uletiti. Sljedeća stvar su krila koja su najbitniji kotači u igri prema naprijed, pogotovo u viziji igre Sančeza, trenera kojeg je također doveo valjda, kojeg je doveo sportski direktor, koji ga je doveo izgleda tek toliko da dovede, a ne da dovede onog koji bi se barem pokušao prilagoditi na ono što imamo, ako uopće postoji trener na svijetu koji bi sa ovakvom ekipom i sa ovolikim izborom sličnih igrača složio nešto u biti što bi bilo rezultata vrijedno, barem, ne znam, stilskog dojma. Onda idemo malo na krila. Menalo, Butić, Sijarić, Bogojević, Rukavina. Eto, po meni igrači koji vjerovatno ne bi bili u prvih 11 Vukovara trenutno, bar ne sa forumu kakvo jesu, ne bi o kvaliteti, tu neka svatko procijeni, svako nek ima svoje mišljenje, ali po meni trenutno nisu ni za zadnju ekipu lige. I da s takvim krilima želiš biti konkurentan u HNL-u, u Europi, eto, ja stvarno nemam riječi i nemam više šta za nadodati. Ajmo sad malo i na špice, dovedeni su Čop, istina on je došao na zimu, ali smo očekivali da bi u novoj sezoni mogao biti pravi, a on je zapravo još gori nego kad je bio samo loš. Ante Mate Jurić, još jedan zec iz šešira kojeg nam je naš sportski direktor izvukao, za sada 0, osim onog gola gdje ga je lopta pogodila na prazan gol bez ikakvih konkretnih stvari cijelu sezonu, a uzorak je već, pa rekao bi, više nego velik. Treća i zadnja prava špica Fruka, tu naravno neću računati, je Adua J. Rekao sam da dečko ima nešto što niti jedna naša druga špica nema, to je što ulazi u šanse, istina ne zabija, ali barem ulazi u šanse, nešto što ni Čop ni Jurić ne rade, i po meni je najveća greška Sančeza za sada to što nije krenuo protiv Istre i što mu se jednostavno ne daje kontinuitet sa obzirom kakva mu je konkurencija. I eto, zaključimo prelazni rok sa obranom. Ljevog beka ove sezone osim očajnog devetka nemamo, odnosno nemamo u Bodetiću, ali nismo ga još vidjeli, a ako ga nismo vidjeli nakon ovakve očajne forme devetka, mislim da je tu sve rečeno bez da se išta kaže previše. Desnog beka, odnosno naše najkonstantnijeg igrača imamo u Oreču, tu je Lasickas kao zamjena, ajde, može je Lasickas lijevo, pa imamo neku širinu na tim bekovima, barem na papiru. Stoperi Radeljić, Majstorović, Husić i naša legenda Mile Škorić. Premalo stopera kad si sportski direktor dovede trenera koji preferira i često koristi formaciju sa 3 stopera, pogotovo u fazi izlaska, gdje osim Radeljića realno igru s nogom nema nitko. Vratimo se sad na početak priče o transferima i o tome da je ovo najskuplja ekipa od kad je Mišković u klubu. Šta je on sam izjavio na tom intervjuu? Pa ajmo ovako. Vrijednost naše ekipe je 37 milijuna eura, golmani nam vrijede 2,3 milijuna eura, obrana 6,7 milijuna eura, krila 2 milijuna eura, desetke 20 milijuna eura, osmice 5 milijuna eura, šestice vrtoglavih 0 centi i špice još,
ajde, malo vrtoglavih, 1 milion eura. I eto, to su jednostavno brojke koje govore same o sebi, disbalans po pozicijama, na pozicijama zadnjeg veznog krila i špice imamo kombiniranu vrijednost od 3 miliona eura, tako da priča da je ovo najskuplja i samim time valjda po kvaliteti najbolja ekipa je glupost ako ne krivi Miškovića, nego ovu gospodu kojoj je primarni zadatak bio složiti ekipu za ovu sezonu. I sad, nakon tog užasno odrađenog prelaznog roka, dohvatit ću se još dvije stvari kratko vezano za našeg sportskog direktora. To su užasni ti rijetki medijski nastupi gdje se uopće ne dotiče svog posla, nego, ne znam, priča, pa evo, uzet ću za primjer priču o skupim čarterima za europske gostovanja i općenito temama koje nisu vezane za sportsku politiku, eto. Reklo bi se skretanje teme sa nečeg najbitnijeg što je u njegovom poslu u nekakve stvari koje mi kao navijači ili javnost općenito uopće ne bi trebali biti dio. Druga stvar je i ta prijava igrača za konferencijsku ligu koja se dogodila baš između smjene Đalovića i dolaska Sančeza, di se na tom popisu ne nalazi dečko koji je po meni pokazao još da je nebrušeni dijamant za razliku od nekih koji dobivaju šansu. Čak mu i Sančez dao kapetansku traku protiv Maksimira. Naravno, riječ je o Silviju Linkoviću. Sad nisam 100%, ali poprilično sam siguran da je sam Darko Rajić-Sudar prijavio ekipu za Europu, mada se pisalo i da je UEFA sama to napravila jer smo kasnili, jer je dotični Darko Rajić-Sudar ili ko je već zadužen za tu prijavu, zaboravio na vrijeme prijaviti ekipu. I to samo neke stvari koje su vezano samo od početka ove sezone. Imao je i još bisera i tema ohoho za proć kad bi se ocjenjivao njegov rad u zadnjih sezonu i pol, ali dosta stvari smo se već dotakli i mislim, pa staću za sada, baš što se tiče našeg sportskog direktora, kojeg se novinarima, kojima je pod navodnicima stalo do kluba u jednoj rečenici nisu kritično dotakli, dok se kod većine tih istih novinara već zaziva smjena Sančeza, povratak Đalovića i takve neke pizdarije koje nemaju veze sa samim rezultatom i igrom na terenu. Da ovakav prijelazni rok naš sportski direktor odradi u nekom od dva medijski najpraćenija kluba u Hrvatskoj, znamo da je riječ o Hajduku i Dinamo, novinare bi ga razapeli, ali znamo da kod nas vlada cenzura i strah, zapravo ne strah, nego se nitko ne želi zamjeriti tim našim šerifima u našem najdražem klubu koji je Boga mi postojao prije, a i koji će postojati jedan dan nakon što odu iz njega. I eto, to je to. Sretno nam u nastavku sezone. Treba će nam, jer kao što sam rekao na početku, ovo stanje terena kako je bilo na utakmici protiv Istre je doslovno nekakvo zrcalo kako nam je trenutno sa stanjem u klubu, u kakvom su stanju svi počevši od sportskog direktora do čistačica. I dok zatvaramo oči, ne mi navijači, nego mediji prvenstveno od pravih problema, teško da će krenuti na bolje, jer eto, očito da se iznutra neće ništa desiti. Nadam se da hoće, ali mislim da neće. Mi kao navijači ćemo uvijek dati podršku igračima, treneru. Znamo kakve smo prolazili, tarapane, sve, ali po meni da su potrebne promjene u ljudima koji nam vode sportsku politiku, jesu. Bar da su za početak dali neko očitovanje i da su objasnili svoj prelazni rok i kakve su igrače doveli, ali eto, nisu. Pa eto, neka nam je dalje sa srećom s njima dok su u ekipi. I to je dok su u klubu. I eto, danas ćemo u 4 sata imati kod Marina live, gdje ćemo se više dotaknuti utakmice protiv Istre i protiv Nove i intervjua Miškovića što je dao danas za Novi list. I eto, to je to. Hvala svima na gledanju. Forza Fiume, krepat pa nemo lat i vidimo se. Pozdrav.